da. Uzeo? Uzeo? Dobro govor. Kaj velite? Fini malo. Ne, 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 Treće mjesto, Gordan i Marija, čestitam. Čestitam uvjerljivim pobjednicima mješovitih parova. Edi i Zdravko. Večeras su članovi teniskog kluba Radnik zajedno sa svojim gostima organizirali turnir slučajnih mješovitih parova. Poseban povod za noćni turnir je bila ugradnja nove rasvjete za koju ovim putem zahvaljujemo tvrtci Radnik koja je glavni generalni sponsor kluba i ona je omogućila ugradnju rasvjete i zbog toga se održao taj turnir. Na turniru je nastupilo 14 mješovitih parova koji su međusobnim susretima došli do polufinalnih mečeva. U polufinalnim mečevima najbolji su bili par Majhen i Katarina Zidarić, te Krmpotić Edward i Zdravko Gučin. Mrvici su bili bolji i osvojili turnir. Turnir je bio izrazito dobro posjećen, počastili smo sve naše drage prijatelje i goste i druženje nastavljeno do kasnih jutarnjih sati. Hvala.